dragi naši najmlađi, dobro nam došli u još jedno izdanje po redu emisije Mali svijet. Danas ćemo se osvrnuti na svjetsko prvenstvo u plesu, koje se od srijede pa sve do danas održalo u Puli. Ostanite uz nas i pogledajte neke od najboljih plesača svijeta. U srijedu 22. svibnja u 14 sati započela je velika povorka s preko 3000 plesača, koji su od arene pa sve do foruma ponosno prošetali predstavljajući svoju zemlju te navijajući. Tako su otvorili 17. po redu svjetsko prvenstvo u sportsko-modernom plesu. Pogledajte kako je to izgledalo u Puli u srijedu. Posjetili smo i Dom sportova Mate Parlov, gdje smo razgovarali s Tatjanom Samuele Ban, tajnicom Kuda Tasa te voditeljicom Art Dance-a, koji je i ove godine zaslužen za organizaciju prvenstva. Ovo je četvrti puta, 2008. 2014. 2018. i 2019. Tako, opet je Pula izabrana kao domaćin svjetskog prvenstva iz razloga što očito smo opravdali neka njihova očekivanja, htjeli su da je to opet Pula. Valjda spoj mora, blizine hotela, sportskog objekta, naša dobra ekipa, svih roditelja, plesača, evo koji smo ovdje, ono, da napravimo što bolje natjecanje. I eto, druge godine će biti Španjolska, tako da kad će biti opet u Puli ne znamo, uživajmo ovih par dana dok još je ovdje. Koliko je uopće plesača trenutno se nalazi u Puli i iz kojih sve zemalja? Oko 3000 plesača, Engleska, Ukrajina, Francuska, Španjolska, Gibraltar, Hrvatska, Srbija i tako redom, u jedno 30 zemalja ima. Kada pričamo o organizaciji, ona je vrlo kompleksna, tu je cijeli tim ljudi i vas iz Art Dance-a, ali tu je zapravo 3 stage-a, puno kategorija, mislim treba sve smjestiti u par dana 3000 plesača. Kako je koncipirano? Znači, u dvorani Doma sportova Mate Parlov podijeljene su pozornice na tri, znači A, B, C stage, na kojem se odvijaju natjecanja u različitim kategorijama. U solo, duetima, malim grupama, formacijama koji su opet podijeljeni po dobnim kategorijama, od onih najmanjih mini, pa youth, juniori, adulti i tako redom. Naravno, tu je bitan faktor i suci, pa me zanima što je sve ono što se gleda, što je bitno. Znači, vidim da u principu tu jedan nastupa, svi ostali vježbaju svoje, nema tu puno gledanja, svi se nekako koncentriraju na svoje. Da, svaki plesač tamo iza stage-a ima uvijek slušalice neke uhu i oni se spremaju, već u 7:30 bili spremni za ovu, recimo za u 9 natjecanje. Tako da, evo, suci ocjenjuju, svaka kategorija ima neka svoja pravila, tako da recimo dance show kategorije je jako bitna tehnika plesa, recimo u nekoj drugoj fit kit kategoriji akrobacije kako se izvode, onda ne znam u trbušnom plesu koja je ne znam old school ili tako nešto, ne znam ni ja sva pravila, ali uglavnom svaka kategorija ima svoje ta pravila i ima 7 sudaca na svakom stage-u. Kada smo kod sudaca, možda bi bilo fair i predstaviti ih, odakle oni dolaze? I dolaze iz svih tih zemalja, iz raznih zemalja. Pretežno uvijek na svakom stage-u je 7 sudaca iz 7 različitih zemalja svijeta. Znači fair play. Da, i tako isto, znači nisu svi suci za sve kategorije. Znači ima sudaca koji su specijalizirani samo za kategorije, na primjer dance show, fantasy, a oni koji su za trbušne plesove. Znači nije da svi sve sude. A sad malo kao plesačicu, malo kao voditeljicu Art Dance-a. Draže. Koja je tebi najdraža kategorija? Možda kad plešeš ili kad radiš koreografiju za nju? Pa meni jedno i drugo, znači raditi koreografiju je jedan gušt, a plesati je drugi gušt. Znači prvo pripremam sastojke, a onda ih
kušam, ne jedem. Tako da jedno i drugo zabavno i zanimljivo i treba puno pripremati se. I kad dođeš na ovu pozornicu, onda ti u tih par sekundi prođe cijeli svijet svih onih mjeseci što si toliko pripremao. Pripremali ste se naporno i u Art Dance-u. Koliko uopće plesača je ovdje, koliko će danas plesača vaših pokazati svoj talent, umijeće i nadamo se osvojiti opet neke vrijedne medalje? Znači, mi ćemo se predstaviti sa 20 koreografija, oko 200-tinjak plesača, ako ne i više. Danas, znači četvrtak, se natječu samo soli i dueti, a sutra nam započinju grupe i tako do nedjelje. Je li lako paralelno biti trenerica u svoju ovu organizaciju i gledati možda svoje plesače i bodriti ih? Teško je biti organizator, trener i tako, ali evo, nisam samo ja kao trenerica, tu je i Kati Samuele Radolović i Lena Habalija koje su isto tako pridonijele da sve to bude kako treba. Velika odgovornost i na trenerima za spremiti plesača za dobar nastup, da nema možda tremu, da je opušten, ali mislim, onu tremu koliko moraš imati, ali da može to izvesti onako najbolje baš ovdje u ovom momentu. Šta je sve potrebno za biti dobar trener i spremiti tako dobro plesača? Za biti dobar trener je zapravo ključno dobiti povjerenje plesača s kojima radiš, jer ako tu nema tog povjerenja, onda ni rezultat neće biti onaj koji želimo. I mislim da je to najteže, pogotovo u grupnim kategorijama, jer je tu jako puno individua koje trebaju funkcionirati kao homogenizirana grupa i tu naravno se podrazumijeva da su redoviti na treninzima, da slušaju upute, da prate možda ne samo svoje upute, nego upute cijele grupe, kako bi sve to bilo koordinirano i ujednačeno. I tu je velika stavka trenera koji to može dobro koordinirati. Sad smo više gledali sola i dua, a ti pričaš o grupi. Je li možda teže nastupiti tako s cijelom grupom ili je to možda lakše jedni drugi bodre? A to je teško reći šta je teže, jer kao solo plesač imaš veću odgovornost i veći zadatak prenijeti tu neku emociju sucima i publici nego kao što to može grupa. Znači, puno teže je dati tu neku energiju sam na sceni, više se potrošiš, ajmo reći na to. Tako da podjednako je teško, kažem još jednom, tu je u grupi je to teško što dobiti tu zajedničku timsku energiju koju ćete prenijeti na scenu, to je ono najteže. Puno smo te gledali kako plešeš, je li tebi draži taj dio plesati ili ipak ovako učit mlade, nove, možda koji će jednog dana biti tako plesati i učit druge? Ja volim jedno i drugo, naravno dobro, na prvom mjestu je to što obožavam osobno stajati na pozornici, to mi je jednostavno strast od malena, ali naravno prekrasan je osjećaj kad vidiš da možeš prenijeti to neko svoje iskustvo i znanje na druge i kad vidiš kako djeca napreduju i kako su sretna i možda nije ni bitno biti uvijek prvi, nego da pobjeđuju te neke svoje strahove možda, probijaju neke svoje limite i to je lijepo vidjeti.
možda neki savjet kad bi neko, evo, pa možda i ko će se sljedeće godine doći ovdje natjecati, to jest u Španjolsku, možda neki savjet za njega? Pa svakako nek se prijave, naravno nek budu spremni dati se u to maksimalno koliko mogu. Kažem, naravno u svakoj kategoriji je jako puno dobrih plesača i ne treba ono ići samo sa stavom želim biti prvi, nego jako puno se nauči kroz ta natjecanja što ti ostane za cijeli život i mislim da svakako vrijedi se prijaviti. Jednostavno je prekrasan osjećaj biti dio ovako nečeg veliko kao velika obitelj. Razgovarali smo i s plesačicama Art Dance-a, koji su se natjecali u kategorijama solo i duo. Rina, imam 12 godina. Andrea Dalmonaco, 13 godina. 12 i 13 godine, se vi poznajete kratko vremena ili već? Poznamo se od kad plešemo u Art Dance-u. A od kad plešete u Art Dance-u? Ja od svoje treće godine. Ja od svoje četvrte. Wow, to onda dugo prijateljstvo. Da. Reci
recite mi, je li potrebno takvo prijateljstvo za dobar duo? Naravno. Tamo sam htjela pitati koja je ona, koji je neki recept ono, za dobru koreografiju, ali znači i prijateljstvo, neka vaša povezanost. Da, to je jako bitno. Zanima me, kakvu koreografiju ste vi pripremale, s kim, koliko dugo ste vježbale? Mi smo pripremile koreografiju, znači modern dance, ples, sa našom trenericom Kati u Art Dance-u i dosta smo se dugo pripremali, mislim, ona je nama napravila koreografiju i mi smo same dolazile na treninge i probavale kako bi uspjela doći do tu. Koliko je to treninga? Pa dolazile bi 3-4 možda čak puta tjedno ponekada, sada na kraju bi dolazile puno više nego inače, a redovni treninzi sa cijelom grupom bi bili 2 puta tjedno. Pa. Koliko mjeseci tako? Ma jedno dva, ne puno. Jel to teško i jel ti bude nekad ono joj odustaću i više ne želim ili nema odustajanja? Ma inače ne, jer volimo plesati kad smo skupa pogotovo, pa to nam je uživancija. To su neke najbolje prijateljice ovdje, šta? Pa, da. Jel možemo reći da vas je ples spojio? Da, je. Recite mi, rekli ste da se natječete u modernom plesu, tako se zove vaša kategorija. Da, dance show. Kako biste vi ocijenili, evo ti, kako bi ocijenila tu kategoriju? Jel ona među težima, među lakšima, šta je bitno za tu kategoriju? Pa, to je među težima jer se jako puno djece i cura natječu, pa je jako puno konkurencije i teško je. Da. A osim što je bitna povezanost, šta je još dobro? Jesu li pokreti presudni, izvođenje, tehnika, uvježbanost? Šta mislite, šta se gleda? Pa isto tehnika, ali isto i emocije, osjećaj, sve. Kakve su vaše emocije kroz koreografiju? Kako je to povezati tu neku glumu dok plešeš? Pa da, moramo onako gledamo se u oči, kao nemoj me pustit, vjeruj mi, tako. Jel ima treme kod tebe kad plešeš? Da, jako velike. I kako rješavaš to? Kako prije nastupa se opustiš za tremu? Prije nastupa nas dvije zajedno pričamo i razmišljamo o tome kao nećemo plesati da pobijedimo, nego zato što to volimo i plesat ćemo zajedno jer to nas čini sretnima. I kada dođemo na stage i počnemo plesati, sva trema nekako samo se raspusti, krenemo plesati jer to volimo i to je naš život nekako. Je li bilo grešaka? Pa možda, ali malo. Kad biste vi, evo, dajem vam priliku da vi ocijenite svoj nastup, šta biste rekli, od 1 do 5? Ma mislim da da, jer dali smo sve od sebe. Znači petica? Da. Da, isto, mislim, jako smo se puno trudile za ovu koreografiju. E sad moram onda pitati, jel se i nadate onda nekoj pobjedi? Nadajmo se. Da, nadamo se, mislim, ne znamo baš da li ćemo doći ono, nešto veliko osvojiti, ali nadamo se da ćemo barem za naš trud osvojiti nešto što nama bi trebalo biti bitno. Hvala puno, cure. Uživajte, želim vam sreću. Hvala. Hvala. Kako si ti za početak zadovoljna nastupom? Kako? Kako si zadovoljna ti nastupom? Pa mislim da je bilo dobro, ali ima dijelova gdje sam mogla možda više kontrolirat, ali okej, ajde, mogla bolje.
Znači kritična. Pa, kritična. Da, mislim da sam radila bolje nego što sam radila u dvorani, ali ima dijelova koja bih htjela više kontrolirat dok plešem. Zanima me, je li ovo prvi put da si ovdje ili si ti već maherica i to je već? Nije prvi put. Na baš svjetskom prvenstvu mi je, mislim, četvrti put, ali ni da. Ideš inače, znači, na prvenstva, na natjecanja? Da. Reci mi, molim te, tvoj dojam ovako, voliš li to, kako ti se to čini, postoji li trema, malo da mi opišeš situaciju? Pa ajmo, znači, sa tremom, pa znači sada, ovo natjecanje, mislim da nije bila toliko trema nego adrenalin, jer sam htjela što prije odplesat. A prije mi je bila trema, zato što je to dio, jednostavno kad si plesač, kad ideš na pozornicu, to je dio tvoga fobija. A ne znam, mislim da je to, da. Znači to neka neizbježna dobra trema? Da, dobra je trema. Ne smije se, sigurno se ne smije paničariti jer će biti kako će biti. Reci mi, da li imaš osjećaj da si uvijek najbolje od sebe dala tu, stvarno da si se potrudila? Kakav ti osjećaj dok plešeš? Pa definitivno mi je najbitnije da dajem se od sebe, jer čim daješ se od sebe, tako će i sucima se sviđa tva performance, samo se tako nazvat, ali uvijek ima dijelova koje se svaki plesač želi poboljšati, iako misli da je napravio bolje od sebe. Uvijek nakon natjecanja, kad pogledaš snimku, vidiš, a ček, tu sam mogla bolje, ovo sam mogla više kontrolirati, tako. Ja sam ipak vidjela i trenericu i tvoje plesačice iz kluba koje su te vrijedno tu bodrile, navijale, i trenericu koja je bila poslije jako, jako zadovoljna. Čuješ li ti dok plešeš uopće te reakcije izvana ili se nekako isključiš? Kako dok plešeš? Pa, čujem, ali kao da su negdje udaljene, znači nije sam sad na to skoncentriram, nego mi je, nekako mi je mozak prazan, ajmo to tako nazvat, ne mislim o ničemu, nego sad trebam plesat i to mi je nekako tu kao podrška najveća, tako da, da. Reci mi, molite, koliko dugo plešeš, nisam te uopće pitala, i koliko ste se spremala baš za ovu koreografiju, recimo? Skoro 11 godina. Koliko si se pripremala za ovu koreografiju? Pa, od prvog mjeseca, 2019. godine. Da. Ono, jednom tjedno, dva put jedno ili... Pa, tu su svakodnevni treninci sa puno probavanja i puno vježbanja sa trenericom, naravno, a i dosta kasnih sati koji se vježbavaju u dvorani, tako da... Je li tebi lakše ili ljepše nastupati sama, solo ili možda duo ili grupa? Pa definitivno više lakše mi je solo plesat iz razloga što sam samo ja na pozornici i ja kontroliram sebe, odnosno ja mogu se izvući iz situacije, ako naprimjer kad sam u grupi, ne mogu. To me više, zato kad je grupa, mi je više onako okej, okay, ojoj, tako da, da. Hvala ti, evo ja se nadam da ćeš biti što bolja, meni si bila odlična. Treba spomenuti da 3000 plesača iz više od 20 zemalja natjecalo se u 19 disciplina te 6 kategorija, na čak 3 različita stage-a. A svakog je natjecatelja promatrao i stručni žiri, sačinjen od 7 profesionalnih sudaca iz različitih zemalja. Tako su plesači pred njima, ali i pred publikom, dali svoj maksimum.
weapon. So I wanted to know, you're from England and you're here in Pula. Is it your first time or no? It's our first time in Pula, but we've done many before. Like, we've been to Italy and Austria. Hungary was one of them, and then Pula, Croatia. Do you like go on competition, or is it hard, or? I'd say it's a mixture of both. You like, it's fun, but also it's hard, because you're competing, but it's also you're here to have fun, if you know what I mean. What do you think about all the atmosphere? I think it's great, because it gives you a bit of an experience of what you're doing, and how it'll be if you want to, like, do dance when you're older. You're going to perform tomorrow, yes? Yeah. I wanted to know how long you have rehearsal for this choreography tomorrow, and what competition do you show? We've been rehearsing for about 9 months, and we have odd rehearsals while we're still, like, obviously practicing other stuff. Then we perform it, we come off, and we get ready for all our other stuff. Oh, is it group? Yeah. Is it hard to be in a group, or is it harder to be solo? I think it's harder to be solo. So you like dancing in the group? Yeah. And how long do you dance? About a total of 3 minutes, yeah. I think. So. I mean, no, I from how old were you? Oh, I would say I was four. Since we were about four. Okay. And you like dancing, you wanted to continue with dance? Yeah, yes, definitely. Okay, thank you and good luck. Thank you. Iako je ovo natjecanje te samo najbolji odlaze doma s peharom u ruci, vjerujemo da svaki od ovih plesača odlazi kući bogatiji za jedno iskustvo. A da osim natjecanja ima i puno podržavanja, prijateljstva i zabave, potvrđuje i Flash Mob, koji se kroz nekoliko dana prvenstva više puta izvodio, a njemu se priključilo svaki put veliki broj plesača.